Dobar dan svima. Dobrodošli na naše zadnje druženje što se tiče ove teme upotrebe digitalnih medija u komunikaciji. Ovako, idemo odmah početi obzirom da smo malo kasnili, tako da ne gubimo vrijeme. Zadnji put smo znači govorili o odnosima s javnošću i online bontonom. Pa šta onda samo da kratko ponovimo na početku. Znači kako bi onda mogli definirati odnose s javnošću, odnosno PR. Tako da kažemo da su odnosi s javnošću praksa decision making managementa koji ima zadatak izgraditi odnose i izgraditi interese između organizacije i njihovih javnosti i to tako što im dostavlja informacije s pomoću komunikacijskih metoda koje su etične i kojima se može vjerovati. Ta nova definicija rezultat je promjena koje su se dogodile posljednjih godina u svijetu odnosa s javnošću. Tom novom definicijom naglasila se vjerodostojnost, odnosno istina i etičnost kao ključne vrijednosti u djelovanju PR stručnjaka. I tom novom definicijom želi se poslati jasna poruka o važnosti načela u PR-u, kao i da neke vrste djelovanja, primjerice namjerno širenje netočnih informacija, nikako ne bi smjele biti dio prakse odnosa s javnošću. Također smo onda spominjali i online PR, naravno, koji ima puno duži životni vijek, to jest dok sve ono što je spomenuto u jučerašnjim novinama više nitko se ne sjeća, ali spominjanje bilo kojeg klijenta ili tvrtke u online medijima nastavlja živjeti i zauvijek zapravo, to jest uvijek se može naći negdje na webu. On se arhivira i zauvijek je dostupan onima koji su ga pročitali ili koji su čuli za njega. Isto tako, web stranice obično dijele i linkove članaka putem kanala svojih društvenih medija i time dosežu širu publiku i omogućavaju dijeljenje i širenje tih članaka među čitateljima. Tako da oni objavljuju onda mjesečno ili dnevno ili tjedno, ovisi kakvi jesu, takozvane online poslovnice koje stalno generiraju i ažuriraju sadržaj. Ova nužnost za kontinuiranim kreiranjem sadržaja olakšava posao odnosa s javnošću na razne načine, pogotovo u situacijama kada dolazi do kriznih situacija, kada je važno što prije doći do novinara. E pa baš kad smo to spomenuli, samo sekundicu, ovako. Ok, dolazimo do takozvanog newsrooma. Što je newsroom? To nam je zapravo informacijski hub koji sadrži raznolik multimedijalni sadržaj. Što se na njemu nalazi? Tu su razne novosti i priopćenja za medije, godišnja izvješća sa sažecima, ponekad izjave ključnih ljudi kompanije, naravno ključne informacije o kompaniji, fotografije, taj multimedijalni sadržaj, razni videi, nekakve članci, korporativne informacije i naravno kontakti. Pokazat ću vam dva primjera newsrooma. Znači ovo je Lenovo koji ima gore dvije stvari. Znači ima stories po kojima se, to jest priče kojima ima jako puno članaka i ima ovaj drugi dio, taj press room koji govori o raznim temama. Vidite ovdje nekakav World Ocean Day, tako da to je njihov newsroom. Još jedan primjer, evo, naravno, Coca-Cola, koja onda ima i press releases, znači objave za novinare, company statements, znači njihove bitne, ključne informacije i razne fotografije. E sad, vaš zadatak za ovu radionicu, koji se može i čak nastaviti na prošlu radionicu koju smo imali, tada smo radili Instagram profil, kako bi ga kreirali, objave koje bi napravili, kako bi to sve izgledalo.
E sad, možemo ovaj put napraviti zadatak da izaberete tu istu kompaniju, brand koju ste radili prošli put, ili možete nekakvu drugu, naravno. Znači, potrebno je razmisliti što taj vaš brand znači za vaše korisnike i zapravo da znate što želite ispričati, to jest poručiti vašim korisnicima. Vaš zadatak danas je skicirati newsroom izabrane kompanije. Obratite pozornost, znači, na tu specifičnost industrije, tržišne niše, koje informacije želite staviti u prvi plan, te kako zapravo želite predstaviti brand. Naravno, uzmite u obzir i ovaj online bonton o kojem smo govorili, znači način na koji možemo to prikazati, da bude sve gramatički, pravopisno, točno, sve što smo rekli, da poštujemo sva, znači sva pravila. Ajmo onda redom, evo, tako da budemo po abecedi. Barbara mi je prva. Barbara, bog. Ako slučajno imate, možete slobodno podijeliti ekran, ja sam se isključila, ako ste tako napravili. Do kraja završiti. Iskreno, nisam 100% niti shvatila šta sam točno trebala napraviti. Jel? Pa, ako polovično. Ok, ajde, idemo krenuti s ovim, pa ćemo onda svi, svi se uključiti i prokomentirati. Možeš onda prijeliti, ili? Može. Dobro. Evo ga, ne znam, jel vidite? Vidimo. Mislim, s obzirom da, jelim, da nisam dovršila, na ništa ne liči baš, ali... Tema je... Ovo sigurno nije posao koji se radi u 20 minuta, tako da stvarno nikakav problem, samo da dobijemo svi skupa dojam. Uh-huh. Jel, mislim, to u ovom smjeru ako trebalo uopće ići, ne? Znači, vezano je za Samsung jeli, proizvode. Tema je bila da se prezentira poslovno svakako aktualno nogometno prvenstvo europsko. Znači da Samsung nudi projektore jeli, svojim kupcima. Također sam trebala nastaviti i sa njihovim inovacijama i tako time. Jeli, sam više zapravo proučavala šta bi trebala napraviti nego što sam ovo radila. Dobro, ali da, definitivno na dobrom smjeru. To nam je onaj dio, znači, njihov newsroom, to jest newsroom da. Samsunga, znači trebao bi imati novosti, priopćenja za medije, to definitivno je, znači onda da je update-an, znači sad nam je prvenstvo, kad ćete kupiti si projektor nego sada, bilo da ste neka firma ili samo zaljubljenik u nogomet koji želi gledati na velikom ekranu. Na njihovoj stranici postoji taj newsroom. Tako. A sam dobro, ali sam radila za njih, pa vamo reći, bliska su mi firma. Eto ga, tako. Znači imamo tu fotografije, multimedijalni sadržaj, jel tako? Informacije najnovije i to. Informacije najnovije, tako je, okej, okay, da. Newsroom i bazirati, mislim, kako ja to vidim, samo na određenim proizvodima, znači na gadgetima, da smo recimo stavili fold, ovaj note-ove njihove, odnosno kombinaciju sa olovčicom, pametni sat i tako tu kombinaciju radne memorije, što je sad isto podignuta recimo te neke. Tako je, upravo to. Znači evo, ja ne znam te stvari o Samsungu, nisam za njih radila, nisam zaljubljenik u nogomet, ne zanija me ovaj dio. Ali ukoliko želim i da idem istraživati, točno to bi bilo ono što bi me zanimalo. I što smatram da bi Samsung isto kao takav onda želi to prezentirati dalje svojim kupcima,
partnerima poslovnima i ko već je. Tako da mislim da je ovo, da je ovo ok, da je u skladu s ovim što smo rekli, što bi newsroom trebao sadržavati. Naravno, svaki newsroom drugačije izgleda, ovisi o tome što se prodaje, o čemu se radi, ali da, mislim da je ovo, da je ovo na dobrom putu. Ok, Gorana ćemo preskočiti. Evo, sljedeća nam je onda Luce. Luce, jeste ovdje? Luce još radi, vjerovatno. Onda nam je Paola. Paola, možemo čuti vas? Evo, ja sam napravila nešto u Word dokumentu, pa... Ok, super. Može, možete nam podijeliti onda isto ekran. Evo sam malo. Evo, vidite li ekran? Uh-huh. Ja sam htjela osmisliti za slastičarnicu i ovako više sam, pošto bi mi trebalo još dosta vremena da... Naravno, naravno. ...to razradim, da... Pa eto, ovako nekako sam zamislila, dakle, da na ovako naslovnoj stranici za newsroom nalaze se još podstranice kao press gdje će objavljivati te vijesti, storija kao više priče o kompaniji, to jest o slastičarnici, i galerija najpopularnijih i izvornih slastica, pa eto, u tom dijelu za press, eto, tu sam kao primjer nekakvih vijesti koje bi se mogle objaviti, kao da će slastičarnica biti pokrovitelj nadolazećeg glazbenog festivala, vijest o uvođenju inovativne tehnologije u izradi slastica u suradnji sa francuskim slastičarem, pa super. Da je to vijest eto, kao top 5 kolača splitskih slastičarnica, među kojima je i naša, i najavljivanje suradnje s Dolcellom, eto, kao nekakvi primjeri. Zatim u storija kao priče da se upoznaju vlasnici slastičarnice, nekakav program koji imaju, eto, za primjer radionice slastičarstva u koje se mogu prijaviti eto, ljubitelji slastica, i načini pripreme, to jest i primjeri pripreme kolača za različite prigode i događaje u kojima je slastičarnica sudjelovala, i galerija kao slike izvornih slastica, pa sam ovdje izdvojila nekakve primjere kako bi to izgledalo. Joj, odlično, taman sad za ovo vrijeme. Da, da. Između početka rada i ručka, odlično, da. Evo, isto što se ovoga tiče, znači mislim da je stvarno sve, sve pokriveno od ovog što bi trebalo biti, znači te nekakve novosti, ključne informacije, fotografije, naravno, kontakti ovdje. Jako mi se sviđa i ovaj dio. Ako samo malo možete spustiti prema dole, ovaj gore dio gdje se znači to tako podijelilo odmah, i pres, i storija, i galerija, znači da se, da se sve skupa. Ovo je zapravo čak ono, početak web stranice kao takve, da, da, koja onda ima podstranica, tako da odlično. Paola, planirate nešto slično ovako ili pa eto, otvoriti? Sad ovako... Sad kako mi se, kako smo ovako, poznajemo se malo i s tim načinima, sad mi se i čini ovako zanimljivom, ali nisam još planirala ništa konkretno. Ok, pa ovo mi se svrha i svih ovih i predavanja i radionica je točno to, da se upoznate sa, sa zapravo svim mogućnostima. Onaj dio koji recimo nismo dotaknuli, više sam se na druge stvari fokusirala, to je naravno web stranica. Mislim, danas bilo koji posao da se, da se radi, mislim da ga je nemoguće zamisliti uopće bez web stranice. Da. I svi što prvo napravimo, ono, potražimo nečiju web stranicu kad nas nešto zanima. Tako da je ovo super, super ideja zapravo, i kao ideja i kao izvedba. Tako da, odlično. Hvala puno. Ok, sljedeća nam je Luce, ako nam je tu, a ako nije, onda nam je Petra.
Petra, možete vi molim vas podijeliti s nama? Ja sam preko mobitela, pa mogu samo usmeno. Ok, može. Ja sam isto preko mobitela, Zoom danas nešto zeza. Da. Ja sam kao predstavljala Čipka brand, to je brand uglavnom odjeće, to je odjevnih komada, koja spaja uličnu modu sa tradicionalnim hrvatskim motivima, konkretno Čipka, kao što se sam brand zove. Super. Uglavnom na početku bi stajale informacije o njihovim najnovijim revijama koje su održavali u, na primjer, hrvatskim ovim u zagrebačkim klubovima, noćnim klubovima, gdje su također pokazivali to spajanje ulične kulture, u ovom slučaju glazbe, sa njihovom modom, što je njihov i cilj zapravo. Naravno, tu bi bilo i puno slika. Isto bi bile informacije o njihovom dućanu, čiji je isto kao cilj da samo malo. Čije si kao da osim što mogu kao tamo kupiti proizvode, pozivaju dakle svoje klijente da tamo i na druženje, upoznavanje novih sebi sličnih individualaca, to je za njih kao više od dućana, kao nekako kulturno središte, pisalo bi naravno od kad do kad radi, imaju newsletter putem kojega možete dobiti prve informacije o njihovim najnovim proizvodima i specijalnim ponudama. Naravno, kontakt isto, mail i broj telefona bi stajao. To je uglavnom to. Na početku bi bilo njihov kao moto, da detalji nisu samo detalji, da oni tvore širu sliku, oni tvore dizajn. I naravno njihov story kao da su u 2016. godini dva prijatelja s pomoć male grupe njima bliskih ljudi odlučili oformiti taj prvi hrvatski brend koji spaja uličnu modu sa tradicionalnim hrvatskim motivima. Svaki taj motiv i dizajn šalje u snažnu poruku jedinstva, zajedništva, poniznosti i napornog rada, predstavljajući skroman i jednostavan način života. Odlično, odlično. Evo, i tu smo sad u vašoj prezentaciji isto, znači, spomenuli taj moto. Isto je Paula imala i logo, što je isto, naravno, mislim, da. To normalno. Ovo isto već i kao taj nekakav početak web stranice i stvarno odlična ideja. Ovdje naravno, pošto je poanta da prodaju to, je da. Fotografije što ste i napomenuli da. Da bi bilo dosta fotografija, tako da odlično. I isto odlična ideja zapravo, pa se nadam da ćete i vi krenuti s vremenom prema toj ideji. I jako mi se sviđa ovaj dio priče kako je zapravo sve krenulo. Mi smo to odlučili, dva prijatelja, i onda to napraviti i izvesti. Isto da, se i uključuju i drugi. Postoje to već. Da? Da, ja sam kao na njihovu priču, da, se nadovezla. Da, eto ga, super. Onda ću zguglat, malo nadam se da imaju web stranicu. Imaju, super sam, da. Odlično. Ok, dobro, sad smo svi se zapravo, svi ste podijelili svoje. Zadovoljna sam jako, mislim da ste zadatak ispunili, napravili sve što je trebalo. Nadam se da vam je pomoglo i da evo, možete i nastaviti, pa možda i dobijemo neke super kolače ili nešto slično. Da, evo, došli smo do kraja i ove radionice i našeg druženja, barem za sada. Puno hvala svima koji su sudjelovali. Hvala još jednom Josipi na organizaciji i kolegi koji je danas evo uskočio za pomoć. Hvala i profesoru Goranu koji je bio s nama cijelo vrijeme. I što se mene tiče, za sada smo gotovi.